Dan broj 12. Čarobni ljudi koji su vas nešto naučili u životu. Ponekad naša svjetlost ugasne, a onda je ponovno rasplamsa iskra nekog drugog čovjeka. Svatko od nas ima razloga s dubokom zahvalnošću razmišljati o ljudima koji su raspirili plamen u nama. Dobitnik Nobelove nagrade za mir, liječnik, misionar i filozof, Švajcar. Svatko od nas je u nekom razdoblju svog života, kad nam je to bilo najpotrebnije, primio pomoć, podršku ili savjete drugih ljudi. Ponekad drugi čovjek promijeni tijek našeg života svojim ohrabrivanjem ili savjetima ili samo time što je bio uz nas u pravom trenutku. A kad nastavimo sa svojim životom, lako zaboravljamo trenutak kad je netko dodirnuo ili promijenio naš život. Ponekad čak i ne shvaćamo koliko je utjecao na nas dok ne prođe puno vremena. Kad pogledamo unazad na svoj život i shvatimo da neka osoba bila ključna u čarobnoj prekretnici našeg života. To je možda bila naša učiteljica ili trener, ujak, teta, brat ili sestra ili neki drugi član obitelji, liječnik, medicinska sestra ili najbolja prijateljica. Možda je to bila osoba koja vas je upoznala s vašim sadašnjim partnerom ili partnericom ili nekom aktivnošću koju ste duboko zavoljeli. Možda čak niste ni poznavali tu osobu koja se možda tek nakratko pojavila u vašem životu i bila tako ljubazna prema vama da vas je dirnula u srce. Moja mi je baka usadila ljubav prema knjigama, kuhanju i selu. Time što mi je prenijela ljubav prema tim stvarima, sve su one utjecale na mene i promijenile tijek mog života. Kuhanje mi je velika ljubav već više od 20 godina. Ljubav prema knjigama na kraju me dovela do toga da postanem spisateljica. A ljubav prema selu utjecala na moj izbor mjesta za život. Baka me je također strogo podučavala da govorim hvala ti. U to doba sam mislila da je riječ samo o pristojnosti. Tek sam poslije tijekom života shvatila da su te čarobne riječi najveći dar koji mi je baka ikada dala. Ona više nije živa, a ja sam i dalje zahvalna na njezinom velikom utjecaju na moj život. Hvala ti, bako. Danas ćete razmišljati o čarobnim ljudima koji su utjecali na vaš život. Tijekom dana pronađite mirno mjesto gdje možete biti sami, sjednite i prisjetite se 3 izuzetnih ljudi koji su nešto promijenili u vašem životu. Razgovarajte na glas posebno sa svakom osobom kao da su pokraj vas, govoreći im zašto ste im zahvalni i kako su promijenili tijek vašeg života. Ovu magičnu vježbu s 3 ljudi obavite odjednom jer ćete tako svoj osjećaj zahvalnosti osjetiti na daleko dubljoj razini. Ako je radite u 2 ili 3 puta, nećete osjetiti jednako duboku zahvalnost, niti ćete primiti čarobne rezultate. Evo što biste mogli reći. Sara, željela bih ti zahvaliti što si me potaknula da slijedim svoje srce. Toga sam dana bila izgubljena i zbunjena, a tvoje su me riječi dirnule i oslobodile me očajanja. Zbog onog što si rekla, pronašla sam hrabrost da slijedim svoj san, te sam se preselila u Francusku, gdje radim kao pomoćnica glavnog kuhara. Moj se san ostvaruje i sretnija sam nego ikada. A sve to zbog onog što si mi rekla tog dana. Hvala ti, Sara. Osobito je važno da navedete razloge zbog kojih ste zahvalni. Nikad ne možete reći previše. Što više kažete i što su vam osjećaji dublji, to će rezultati biti čudesniji. Zahvaljujući ove vježbi u vašem će životu zavladati magija, jer je ta vježba jedan od najmoćnijih oblika zahvalnosti koje možete osjetiti. Ako ne možete govoriti glasno, tada zapišite ono što želite reći svakoj osobi i naslovite zapis na svaku osobu posebno kao da joj pišete pismo. Kad završite tu vježbu, zamijetit ćete veliku razliku u svojim osjećajima. Dokaz da moć zahvalnosti djeluje uvijek je u tome što ste prije svega sretni. Drugi dokaz moći zahvalnosti jest to što privlačite prekrasne stvari. A ako vam to nije dovoljno, sreća koju osjećate nakon vježbe zahvalnosti također privlači još više prekrasnih stvari, od kojih ćete postati još sretniji. To je magija života i čarobna moć zahvalnosti. Magična vježba broj 12. Čarobni ljudi koji su vas nešto naučili u životu. Pod 1. Osvijestite svoje blagoslove. Sastavite popis od 10 blagoslova. Zapišite zašto ste zahvalni. Ponovno pročitajte svoj popis i za svaki blagoslov recite hvala ti, hvala ti, hvala ti, osjećajući što dublju zahvalnost za svaki od njih. 2. Tijekom dana pronađite neko mirno mjesto i sastavite popis od 3 ljudi koji su nešto promijenili u vašem životu. 3. Radite sa svakom osobom pojedinačno i na glas svakoj recite razlog zbog kojeg ste joj zahvalni, te kako je točno utjecala na tijek vašeg života.
4. Večeras neposredno prije spavanja uzmite svoj čarobni kamen u ruku i izgovorite čarobne riječi hvala ti za ono najbolje što vam se tijekom dana dogodilo.